Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Marijansko svetište Varaždinske biskupije u Molvama već godinama u mjesecu listopadu, u Marijinom mjesecu, na cjelodnevni susret okuplja brojne mlade Varaždinske biskupije. Tako je bilo i ove godine, 10. listopada, pod geslom Točno u sridu. Tradicionalni Marijanski hodočasnički dan mladih Varaždinske biskupije Marija Fest održan je u nedjelju 10. listopada u župi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Molvama. Organizatori susreta i ove su godine bili Nacionalni centar Udruge Vojske Bezgrešne, Ured za pastoral mladih Varaždinske biskupije i župa Molve. Program je započeo svečanim ulaskom u Molvarsku crkvu. Slijedila je kateheza velečasnog Tihomira Koseca, povjerenika za mlade Varaždinske biskupije te rad u skupinama. Kako bi mladima približio način na koji Bog djeluje u životu čovjeka, velečasni Kosec poslužio se lukom i strijelom, ističući da Bog pogađa čovjeka u središte njegovog bića, u srce. Velečasni Kosec, vaša tema ovogodišnjeg susreta mladih u Molvama je Točno u sridu. O čemu se radi? Točno u sridu? Pa evo ga, Gospodin nas je pogodio točno nakon kako nas je trebao pogoditi. To znači da nije promašio, nego je promišljeno svakoga od nas stvorio. Pogodio nas je kao osobu u tom smislu. Dakle, ima s nama svoj plan, mi imamo svoju svrhu života i to je ukratko to. Kako ste uopće došli na ideju da mladima govorite baš o prepoznavanju, dosljednom prepoznavanju i odabiru životnog poziva? Što vas je na to potaklo? Pa svakako da mladi ljudi postavljaju pitanje, to je jedno od najčešćih pitanja koje možda nisu verbalizirali, ali vidi se da to traženje nekako okupira njihov i ne samo možda slobodno vrijeme, nego dakle, onu želju da se nekako smijeste pod tim suncem i na taj način zapravo pronađu svoj put u današnjem vremenu gdje je dosta te dezorijentacije, nema zapravo nekakvih jasnih pravila. Sve se daje, to Bože, sve u redu, ali na kraju zapravo oni ostanu pomalo izgubljeni i evo, u tom smislu ostanu uskraćeni za ono najvažnije pitanje. Dakle, tko su oni i prema tome dakle, da oblikuju svoje želje koje ih mogu učiniti u nekakvoj budućnosti, ali i u sadašnjosti sretnima i ispunjenima. Zašto je važno da si dosljedno odgovore na ta neka pitanja? Pa važno je da, kažem, zbog toga što ta cjelovitost zapravo naša traži da si odgovore točno na pitanje. Dakle, to nisu fragmenti, čovjek nije fragmentaran, nego je on osmišljen kao cjelina. I u tom smislu traže se takvi odgovori koji će biti cjeloviti, koji će pokrivati sva područja njihova života. Ne samo onog u smislu nekakvog zanimanja kojeg će izabrati, nego i u smislu onoga da se oni osjećaju u svojim nekakvom biti, odnosno u tom svom tijelu, u svojim razmišljanjima da su kod kuće, da su doma, da je to dakle, nešto što je fundament njihovog postojanja i što ih onda evo ga čini sigurnima i u svakoj drugoj stvari. Dakle, ne da ih, kako često možda čujemo u tim reklamama, vjeruju u sebe. Vjeruju u sebe u onom trenutku kad si otkrio tko si ti. Onda možeš vjerovati u sebe, u svoje potencijale koje ti dragi Bog dao. Kroz katehezu koja su to bila pitanja koja ste postavili njima, ali evo koja bi si svako od nas mogao postaviti? Pa ponajprije kateheza je nekako iznjedrila nekoliko pitanja. To je prvo zbog čega su oni sami izabrali to što su izabrali. Koje se utjecao njihovu odluku, konkretno sad upisao u srednju školu, koliko su bili dakle, u tom smislu utjecajni roditelji, koliko je obitelj, odnosno šira rodbina, prijatelji, koliko su društveni mediji tome pridonijeli. Tako da, evo, jesu li oni u tome sad sretni ili je to nekakav proces koji još uvijek traje? Jel, u svakom slučaju jest proces, ne. Tako da, pitanje se išlo za time da osim što nekako oni otkrivaju sebe s obzirom na svoje afinitete, dakle ono što žele raditi u životu, tko su oni u tom najdubljem dijelu zapravo sebe. Dakle, da su Boži, da im je Bog bliže nego li oni sami sebi. Govorili ste i o slušanju, osluškivanju volje Božje.
Kako čuti to? Da, pa evo, to je nekako povezano bilo s mojim vlastitim iskustvom. Naime, na kateheze sam im rekao da sam za puno toga molio Boga, jel, da mi ostvari, odnosno da mi pomogne u ostvarivanju tih nekakvih mojih želja. I recimo da je Bog meni to učinio. Ja sam u svemu što god sam Gospodina molio bio nekako, ajde, uspješan, ako tako mogu reći. Međutim, sve to me nije učinilo zadovoljnim. To je ono što je zapravo sad tu najvažnije, gdje sam shvatio kako ja zapravo nisam Božju volju uopće ni osluškivao. Koliko god molim u Oče našu budi volja tvoja, na kraju zapravo uvijek bilo budi volja moja. Jel? I ta volja koja je bila moja, meni je Gospodin na nju odgovorio tako što mi je ispunio želju i što me nije ispunilo na koncu. Onda sam počeo tražiti Bože njegovu volju. Na neki način to je bio eksperiment. Evo, ja se stavljam sada tebi, Gospodine, na raspolaganje. Do sad sam probao po svojem. Sad nekako, evo, pokušavam i želim da ti budeš taj koji ćeš voditi moje korake. Sad stvarno molim neka tvoja volja bude. Evo, u tom smislu se počelo otvarati nekakva vrata, neki prostori za koje nisam znao da uopće postoje i da u njima mogu naći ono što sam zapravo htio, a nisam jer sam na krivi način tražio. Što sve može sprečavati čovjeka da ostvari poziv na koji ga Bog poziva i koje su to možda neke zapreke? Pa ponajprije važno je nekako se postaviti prema toj stvarnosti kao prema nečemu što je ta naša dokolica koja nas s jedne strane da formira, ali ne bi smjela utjecati toliko na nas da mi zaboravimo tko smo. Dakle, u tom smislu bila jedna ilustracija jednog malog djeteta koja na sebi ima nekakvih svojih 20 razno raznih etiketa koje predstavljaju razno razne firme. Još se doslovce ni rodili nismo, već smo uvjetovani, već smo programirani, već je netko za nas osmislio cjeloživotni ovaj program kako, što ćemo kupovati, kako ćemo na spavanje ići, u što ćemo se odjevati i tako, tome slično. Dakle, to su utjecaji današnjeg doba. Ti utjecaji su bili možda prije malo slabiji, malo uskudniji zbog nedostatka društvenih mreža, ali danas kad su te društvene mreže toliko jake, jasno da one itekako utječu na naš mentalni sklop. Ali uz to su očekivanja naših bližnjih roditelja. Neki roditelji ponekad forsiraju svoju djecu ostvariti nešto što oni nisu htjeli, pa sada projiciraju na njih želeći realizirati možda neke svoje onako neostvarene čežnje. Neki roditelji s druge strane zbog, kako bih rekao, zapravo želje da njihovo dijete bude sretno, nameću ono što to dijete ne želi, što na koncu ono i nije. Dakle, to je ta naša okolina stvarno utređuje možda i previše nekakav naš tijek daljnjega života. U tom smislu to mogu biti zapreke. Zatim su to razno razne predrasude koje mi imamo. O ovom ili onom zvanju i tako dalje. Zna biti ponekad tu i etiketiranja gdje određeni ljudi jednostavno se boje, dakle, jer ovise o mišljenju drugih, učiniti ono što im je više pri srcu nego li nešto što im recimo društvo kao tako nudi. Mislim, ima tu niz vrlo kompleksna situacija i kad bismo gledali zapravo koji su sve to faktori koji utječu na izbor našega zvanja i života, teško bi bilo probrojiti samo tako na prvo. Ne? Tako da mislim da je ovo dovoljno i da naši gledatelji će shvatiti u kojem smislu i ovaj odgovor bi zapravo trebao ići. Velečasni Kosec, vi ste sami sad malo prije rekli da ste dugo tražili Bože neka bude volja tvoja ali moja. Često gostujete u našim emisijama, imamo vas prilike viđati, ali mislim da nikad zapravo niste s nama podijelili to s neko svoje svjedočanstvo. Dakle, u njihovoj dobi, dobi mladih koji se danas okupili na ovom susretu, niste baš pogodili u sridu, ali to je s vremenom, evo, možemo reći, se dogodilo. Ja bih vas molila vaše svjedočanstvo. Zgodno. Da, pa već sam neke stvari zapravo i rekao. Jel? Znači, kako je ta nekako moja povijest, odnosno moja autobiografija je dosta šarolika. Dakle, velim, u početku sam htio biti nešto sasvim drugo. Jel? Od onih nekakvih dječaških želja da ćeš biti, ne znam, pilot, glumac, pjevač, ne znam, nekakav sudac, pravnik i tako dalje. Pa onda se to počelo profilirati kasnije u životu s obzirom na moje nekakve afinitete koje sam ostvarivao. Ali rekoh, dakle, sve to skupa nije pogađalo u sredinu mojega života konkretno. I dok sam konačno shvatio zapravo, jel,
Jasno, neke stvari čovjek sad može i ovdje ne može reći do kraja i zbog ograničenosti s obzirom na sam timing koji imamo u emisiji. Jednostavno, u jednom trenutku se čovjek prelomi. Nešto te prvo slomi i, i vidiš da drugačije ne ide. Dođeš pred zid gdje zapravo više prolaza nema, odnosno nema niti povratka, a ne možeš ni krenuti naprijed. Dakle, zatvoren si u nekakav status quo situaciju gdje samo Bog može razbiti te barijere koje postoje u ovom trenutku. Evo, ja sam kroz možda malo bolno iskustvo doživio kako mi je Bog pomogao nakon 4 godine ovako intenzivnije molite, osobito u srednjoj školi je to bilo jako, jako prisutno, kada je možda i, ajde, tako kažemo, bila svojevrsna obsesija nekakvim stvarima da se nikad neću izvući i tražio sam stvarno Božju pomoć da me izvuče iz tog nekakvog stanja gdje nakon 4 godine intenzivne molitve, evo ja vjerujem najma u to, Bog odgovorio na to moje traganje, na to moje pitanje, na tu moju muku, tjeskobu i ja sam stvarno doživio da me Bog izvadio, da me doslovce isčupao iz te nekakve kompulzivne situacije u kojoj ja sam nikakvim svojim vještinama nisam mogao zapravo naći izlaz. I to je bio trenutak pa nekakvog moga obraćanja. Evo, mogu reći da je to nekakva 18. godina bila gdje sam doživio Boga koji me volim, Boga osobnoga, gdje to nije bilo više nešto samo naučeno, gdje to nije bilo više samo nešto što je meni predano od strane mojih roditelja pa po nekakvom običajnom pravo, odnosno nekakvim običajima. Naime, si član crkve pa ideš redovito na misu. Sve to u redu, ali Bog progovara tebi osobno. Progovorio je tvojoj majci, progovorio je tvome ocu, progovorio je tvojim prijateljima, ali sad treba progovoriti i tebi. Naš Bog je osoban Bog. On se obraća na osoban način. Dakle, morate osobno taknuti. Morate osobno iz te tvoje zone komocije nekako istrgnuti, baciti na pučinu, da tako kažemo, jel? Gdje ne ovisiš više o sebi i svojim vještinama, nego gdje stvarno, a život jest takav, ako želiš živjeti, ovisiš stvarno o njemu, ovisiš o Bogu, o njegovoj providnosti, o njegovoj dobroti. Ja sam to doživio, evo, i evo, na koncu 29. godine, nakon što sam više tih raznih puteva birao, između ostalog... Smijemo reći da ste bili svojevremeno i vjeroučitelj. Dakle, vi ste uvijek i negdje bili uz Boga, da. Ali onda se ipak nešto prelomilo i napravili ste još jedan korak više. Pa, u stvari, dogodila se jedna pogreška u jednoj komunikaciji, ali to je bila dobra pogreška. To je bila Božja volja. To je bila Božja volja, da, da. Možemo reći da sam poslao poruku na krivu adresu, a onda je meni došla dobra poruka s dobre adrese. I tako je zapravo krenuo život u drugom smjeru. To se dogodilo par sekundi zapravo i tu moraš promijeniti smjer. Dakle, tu više nema povratka na nekako slično stanje, nego to mora biti sad nešto potpuno drugačije. Dakle, koliko sam možda prijemao čežnju za obitelji, za brakom, za djecom, sad je trebalo to na neki način evo, sve u sebi da, najprije apsolvirati što se događa i onda nakon 3 godine, evo to je bogoslovija na koncu i bila, 3 godine su se nekako počele otvarati nekakvi novi horizonti. Ali i sama bogoslovija u tom smislu nije bila samo, dakle, samo ulazak na bogoslovije nije još uvijek značio da je sad sve riješeno. Ne, tek tad je predstojala nova bitka. Evo, tako da je to još jedno novo zanimljivo iskustvo, jer s obzirom kad sam već krenuo na bogosloviju, ja nisam niti na bogosloviji htio biti svećenik. Nego sam razmišljao o tome kako ću se vratiti u to neko svoje prijašnje stanje, kako je to opet nekakav hir, kako se ja trebam otrijezniti od tih nekakvih, ne znam, ideja i tako dalje. Međutim, evo, malo po malo, zahvaljujući i mom duhovniku i prijateljima i nekim prijateljima svećenicima i prijateljima koje sam imao iz tog nekakvog prijašnjeg života, nekako je gospodin taj veo počeo skidati, odnosno razmicati. Dogodio se i u mom životu onda revelacijo ili otkrivenje. Danas možemo zahvaliti onda gospodinu što je bio uporan. Da, i ipak on je, sigurno. Evo, ipak ste danas divan svećenik. Danas svjedočite tome da nikad nije kasno da se pogodi u sridu i da nikad nije kasno početi si odgovarati na neka pitanja u životu. Evo, možda za naše
gledatelje koji nisu samo srednjoškolci. U svakom slučaju, mislim da onaj koji, kogod je u nas, dakle koliko god godina mi imamo, evo neki dan, s obzirom na ovu molitvu koju redovito prakticiramo u Svetom Nikoli u Varaždini, pojavio se jedan gospodin, to može biti i gospodin nekakvih svojih 55 godina, tako dalje. On je rekao, ja sam se obratio prije 4 godine. Dakle, već je navršio 50 godina i Bog je dotaknuo i njega. Jel? Pogodio ga, drugim riječima. Dakle, mi svi nekako gađamo, jel? Želimo pogoditi smisao svog života, ali poanta je u tome da shvatimo da smo pogođeni od Boga i da njemu dopustimo da on tu Kupidovu strelicu uperi u nas i da nas pogodi u sridu, odnosno u naše srce. Tu gospodin progovara. I manje je sad važno je li to u nekakvim 15. godini ili ne znam 50. godini, bitno je da se to dogodi. I ono što nekako što ja razmišljam naime je što znači uopće biti pogođen. Pogođen znači biti osposobljen za spasenje. Mnogi ljudi se danas nekako boje, odnosno misle da su promašili svoj životni smisao, svoj životni cilj. Misle da se nisu rodili pod sretnom zvijezdom, misle puno toga u sebi lošega. Zašto me je Bog ovakvim ili onakvim zamislio? Zašto sam takav stvoren? Stvoren si točno takav kakav trebaš biti. Stvoren si takav da se možeš po tome kakav jesi spasiti. To je prevažno pitanje. To je prevažno pitanje. Dakle, hoću li se ja ostvariti u obitelji, hoću li se ostvariti kao svećenik, hoću li se ili se neću ostvariti, hoću li imati ovakve ili onakve sklonosti, danas osobito kad govorimo o tome, kad govorimo o nekoj ravnopravnosti na različitim sferama, dakle, odnosno u različitim sferama društva, ja želim reći samo da je gospodin te stvorio baš takvim zato jer zna da se kroz to možeš evo, nekako približiti Bogu. Kroz svoju možda muku, kroz svoju manjkavost, ne kroz svoje savršenstvo kako ga mi smatramo. Jer mi kad bismo stvarali ljude, a mnogi su pokušali stvoriti savršenog čovjeka, znamo kako su i ti ljudi i te ideologije završile sa stvaranjem savršenog čovjeka u krvoproliću. Dakle, tu treba nekako imati povjerenja i evo, osobno želim i svojim životnim svjedočanstvom staviti iza toga da nema za Boga promašenog slučaja. Evo, i da svatko od nas u bilo kojoj dobi, dakle, sad možemo to jasno reći, spol, rasa, uvjerenje i tako dalje, nije promašen čovjek, nego Bog za svakoga ima evo, svoj plan, svoj nacrt kako ga privući da dođe do onoga što nam je cilj života, Boga upoznati, uzljubiti i u Kraljevstvo Božje doći. I samo zadnje pitanje, kakve su bile danas reakcije mladih nakon što ste njima to sve ispričali? Zapljeskali su na kraju, hvala Bogu, gotovo je. Hvala vam puno, veličasni Kosić. I vama, još jednom. Nakon kateheze uslijedio je i rad u grupama, ručak te niz igara koje su vodili biskupijski animatori mladih. Sudionici su se potom uputili u župnu crkvu Uznesenja Blažene Djevice Marije gdje su predmolili krunicu te su imali prilike za sakrament pomirenja u kojem su im na raspolaganju bili svećenici iz Virovskog dekanata. Sudjelovanjem u sakramentu svete ispovjedi mladi su se pripremili za euharistijsko slavlje koje je preslavio velečasni Tihomir Kosec, uz koncelebraciju fra Zdravka Tube, župnika i čuvara ovog Marijinog svetišta, te velečasnog Damira Slameka. Molim te da nam evo, podijeliš s nama svoje iskustvo današnjeg susreta, kako ti je bilo, što ti se možda osobito dojmilo i zašto bi mladi trebali doći na ovakve susrete. Na ovom susretu danas i na svakom susretu ovog tipa je stvarno predivno i stvarno to je nešto što treba nama mladima da se otvorimo jednostavno. Ovaj način ovakvog susreta i zapravo rada u grupama gdje stvarno osjećaš se da otvoreno, osjećaš se da si s ljudima koji su slični tebi, koji imaju slične stavove kao i ti jednostavno se otvoriš. Tu se osjećaš da si svoj na svome i stvarno bih htio pozvati evo, sve koji se dvoume ili svi koji misle da je ovo za njih, a ipak se ne odluče, stvarno tu su uvijek dobro došli, tu je stvarno uvijek dobra energija i pozitivno je sve. Evo jednostavno svaki događaj kao ovaj se stvarno ureže i u srce i u glavu i jednostavno vratiš se kao drugi čovjek.
Pa evo, jako mi se dojmilo ovo zajedništvo, to što su se okupili mladi iz naše cijele biskupije. Bilo mi je super kako smo ovo upravo sad prije jedan sat svi skupa ovoga plesali i tako smo se više povezali i družili. Evo, pozivam sve mlade da se druge godine isto okupe jer ovoga stvarno se produhove na neki način. Pa evo, meni je to predivno iskustvo. Ja sam sad ovo prvu godinu išao i baš mi je lijepo to zajedništvo i upoznavati neke nove ljude, izaći van iz kuće, pogotovo za ovom situacijom koja je sad o COVID-u. Pa eto, predivno mi je upoznat neke nove mlade, čuti neka iskustva. Ne znam, najviše mi se dojmila ta povezanost mladih kod igara i ples, pjevanje, to je sve predivno. A što se tiče kateheze koju je vodio svećenik Tihomir, pa to mi je bilo jako zanimljivo čuti njegovo iskustvo kroz život, kako mu je zapravo Bog pomogao da se nađe. I nekako mi je otvorio oči na jedan svoj poseban način, tako da poziva sve mlade da dođu druge godine, jer ovo je stvarno nešto što bi se trebalo iskusiti. Susret mladih se odvija Varaždinske biskupije već niz godina za redom. Što to znači za župu Molve, evo kako župljani reagiraju na ovu mladost? Evo, radujem se da i ove godine smo se okupili zajedno ovdje u Marijinom svetištu. Od 2003. godine započeli susret mladi Varaždinske biskupije i Marija Fest ovdje u Molama. Svakako to je na radost za zajednicu, jer mladost koja nam dolazi ovdje, djeca koja Mariji dolaze, daju nam svjedočanstvo vjere da svi koji dolaze ovdje dobro su došli. Mladi su ovdje pod Marijinim plaštom. Kako vi gledate na to, odnosno možda što bi danas evo Marija poručila, u mjesecu smo listopadu, što bi Marija poručila mladima, ali možda i svim našim gledateljima? Marija nas uvijek privlači k sebi, jer jednostavno u ovom svijetu u kojem živimo sami ne možemo opstati. Ona je ta koja je prihvatila Božji naum spasenja, koja je prihvatila Božju volju i zato ona je i majka, i zagovornica, ali i učiteljica života, vjere. Kako hoditi i danas u ovom vremenu, kako odgovoriti na Božji poziv i danas u ovom vremenu u kojem živimo i kako odgovoriti na onaj prvotni poziv, a taj poziv na svetost. Zato u zajedništvu s Marijom kao njezina djeca, kroz molitvu sjedinjeni s njom u otajstvima Svete Krunice, razmišljajući o životu Isusa Krista, svaki danas može otkriti tu ljepotu života djeteta Božeg u zajedništvu s Marijom, ali također kao braća i sestre u zajedništvu u crkvi, jer ona je i majka crkve. Stoga je poruka danas, ne bojte se, dođite k Mariji, dođimo k Isusu, živimo ovo zajedništvo crkvenosti na koju smo dio po sakramentu svetog krštenja. Molimo posebno ovom mjesecu kroz krunicu, zajedno s Marijom, kako bi otajstva Isusa Krista i u našem životu bila vidljiva, očita i mogli se ročiti njegovo milosrđe, ljubav jedni prema drugima. Susret mladih Varaždinske biskupije Marija Fest Molve 2021. završen je euharistijskim klanjanjem koje su pjevanjem animirale sestre Halužan. Kadrove ove mladosti i sve poruke ohrabrenja koje smo čuli u današnjoj emisiji, opraštamo se od vas, poštovani gledatelji, do ponovnog susreta u isto vrijeme, na istom mjestu za točno tjedan dana. Doviđenja.